Radionica klimatske kolaže je jedan inovativni kreativan alat kojeg je udruga Tatavaka donijela u Hrvatsku pred 2 godine sa željom da razgovor o klimatskoj krizi koji je težak zavoditi i dosta često nas ostavlja u nekakvom osjećaju bespomoćnosti da preokrenemo. Znači da prvo koristeći i temeljući se na znanstvenim činjenicama iz izvješća međuvladinog panela za klimatske promjene, uronimo to znanje o tome što su uzroci, a što su posljedice klimatskih promjena i onda da s tim znanjem nekako obružani da možemo razgovarati o tome što mi možemo napraviti kao ljudi, kao pojedinci, ali i kolektivno kao zajednica, da krenemo i u energetsku i u tehnološku i društvenu tranziciju. Pa dakle, radionica je bila meni vrlo interesantna, edukativna. Smatram da te teme pogotovo na Fakultetu političkih znanosti su vrlo značajne, budući da mi se od još u srednje škole nismo baš doticali ovakve nekakve stvari iz fizike, kemije, biologije, koje su također vrlo, vrlo bitan uz ovaj ideološki, vrlo, vrlo bitan dio ekološke krize u kojoj se trenutačno nalazimo. Pa ja ću definitivno pamtiti po tome da smo napravili ovaj kolaž od 10.000 skoro slika, dakle koliko jako puno procesa zapravo tu postoji, mislim nismo ni zapravo sami svjesni da sve počinje sa čovjekom i sve završava sa čovjekom. Od toga da sve potiče ljudsko djelovanje i na kraju smo dakle došli do toga da dolazimo do gladi, klimatskih izbjeglica i oružanih sukoba. Bilo je fenomenalno, znači radionica je prošla fenomenalno. Meni je bilo iznimno bitno da je prvi fakultet na koji ulazimo sa klimatskim kolažem upravo Fakultet političkih znanosti. Smatram da su buduće novinarke i novinari, politologinje i politolozi u poziciji ste da možete napraviti vrlo brzo vrlo konkretnu promjenu. Ono što nama jako je potrebno na razini društva našeg je ta promjena diskursa i narativna o tome kako komuniciramo o klimatsku krizu. Možemo ostati samo u ovom gdje trenutno jesmo, to je da su to naracija katastrofa, straha i širanja na neki način panike opet, koje opet potencira taj osjećaj bespomoćnosti, ili možemo raditi ovo što smo radili danas, a to je da se fokusiramo na afirmativno, na ono što je na sferu mogućeg, na sanjanje nekog svijeta koji može biti daleko i održiviji i zdraviji i pravedniji nego što je ovaj naš danas.